Lijep pozdrav poštovani gledatelji u emisiji Županijska kronika. Evo što donosimo. Prezentiran je novi prijedlog Zakona o nekretninama, a nove odrednice osobito bi mogle biti zanimljive Splitsko-dalmatinskoj županiji i gradu Splitu. Preko 600 učenika okolnih gradova i mnogobrojni splitski maturanti prisustvovali su svečanom otvorenju smotre Sveučilišta u Splitu. Župan Splitsko-dalmatinske županije Blaženko Boban uručio je predstavnicima lokalne samouprave ugovore za provedbu programa uređenje i izgradnja sportskih objekata. Ministarstvo je izradilo novi zakon o upravljanju nekretninama i pokretninama u vlasništvu na temelju analize provedbe postojećeg zakona o državnoj imovini. Gradovi i županije upravljat će državnim nekretninama. Župan ili gradonačelnici ovlašteni su za donošenje odluka o pokretanju postupka, raspolaganju i odluku o raspolaganju nekretninama, čija je procijenjena vrijednost ili je ukupni iznos procijenjene naknade niži ili jednak iznosu od 130 tisuća eura. Upravljati pokretninama i nekretninama sada državne imovine, a u budućnosti županijske, ili gradova, središta županija, odnosno velikih gradova. Što je bitno? Bitno je da ovaj zakon decentralizira imovinu, državnu imovinu na način da je daje na upravljanje onima koji su tu na licu mjesta, koji će znati upravljati imovinom i za potrebe bilo građana, ali naravno i za potrebe institucija koje djeluju na njihovu području. Mi smo najveća županija, shodno tome i najviše predmeta imamo gore u resornom ministarstvu. Preuzimanjem toga uistinu je jedan veliki izazov, će biti za našu županiju i kadrovski i financijski, ali naravno i vremenski, jer zaista iziskuje veliki trud i rad da bi tu pravovremeno reagirali na potrebe građana, institucija, ustanova ili onoga koji ima aspiracije na određeno državno zemljište temeljem javnih poziva, javnih natječaja. O svemu tome, u pripremnom prijedlogu zakona, danas ćemo čuti, kažemo, državne tajnice, a naravno i mi na Hrvatskoj zajednici županija ćemo dodatno oko toga imati još i prezentacije, elaboracije, primjedbe, ukoliko ih bude, na prijedlog zakona i raspravljati kako bi uistinu svi spremni dočekali taj zakon. Imamo pravo decentralizirati ovlasti na lokalne zajednice koje nisu obuhvaćene ovim zakonom, naravno u onoj mjeri što je od interesa za lokalnu zajednicu, jer naravno i prilikom ovog prijedloga zakona država će sigurno kategorizirati određene pokretnine i nekretnine koje su od strateškog interesa za državu i zadržati ih u svom portfelju, a tako ćemo isto i mi sutra kada ostali dio pokretnina i nekretnina temeljem zakona dobijemo na isti način postupati prema lokalnim zajednicama. Zakonom se definiraju nekretnine u vlasništvu Republike Hrvatske, a preciznije obrazložila državna tajnica na koje se to odnosi, te naglasila kako se predloženim zakonom ide u daljnju funkcionalnu decentralizaciju. Ovo je zapravo velik korak u decentralizaciji upravljanja nekretninama, odnosno vlasništvu Republike Hrvatske, gdje mi povjeravamo poslove upravljanja i raspolaganja nekretninama županijama i gradovima koja su sjedišta županija i velikim gradovima. Ovdje u Splitsko-dalmatinskoj, pored grada Splita, to će biti još i grad Kaštela. Predat ćemo na upravljanje. Nekretnine i dalje ostaju u vlasništvu Republike Hrvatske, ali ćemo predati na upravljanje građevinska zemljišta unutar građevinskih područja i građevine koje se nalaze na tim zemljištima. Stanovi i poslovni prostori, nekretnine koje su od značaja za Republiku Hrvatsku, njima će i dalje upravljati Ministarstvo prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine, ovisno o prioritetu, odnosno o strateškim kriterijima koje ćemo razraditi u podzakonskim aktima. Gradovima, sjedištima županija i velikim gradovima povjeravaju se poslovi upravljanja neizgrađenim građevinskim zemljištem i građevinama sa zemljištem nužnim za redovitu uporabu te građevine.
Novi zakon će omogućiti ubrzanje aktivacije neiskorištenih nekretnina u vlasništvu Republike Hrvatske. Sveučilište u Splitu i ove godine organizira smotru sveučilišta koja će se tradicionalno održati u sklopu adventa na kampusu od 4. do 8. prosinca. Na svečano otvorenje pristiglo je preko 600 učenika iz okolnih gradova te mnogobrojni splitski maturanti. Rektor sveučilišta Dragan Ljutić osvrnuo se na smještaj studenata. Evo što mi je danas zaista drago da vidimo veliko okupljanje mladih ljudi. Ono što bi ja želio, želio bi da ostanu studirati u Splitu. Već ranije sam kazao, ko počne studirati u Splitu, možda na kraju završi u Španjolskoj, u Kadizu ili u gradu Faro na sveučilištu Algavre, ili u Brestu, ili u Kilu. Dakle, mi smo jedna mreža sveučilišta, težimo evropskoj diplomi, ponosimo se što smo kroz cijelo ovo vrijeme održali jedan dobar tempo pojavljivanja na međunarodnoj sceni, na međunarodnim ljestvicama i vjerujte, ono što govorim stalno, ali to zaista jest istina, mi smo dobri, mi smo jako dobri i drugi nas cijene i više nego nekada mi sami. Prorektor Nikola Kocejić Bilan ističe posebnu energiju na kampusu koja će obilježiti gotovo cijeli tjedan. Dakle, na krilima prošlogodišnjeg uspjeha kad smo po prvi put organizirali smotru i advent, dakle ove adventske kućice na ovom trgiću ovdje ispred zgrade tri fakulteta, odlučili smo se nastaviti ove godine u ovo predbožićno vrijeme, napraviti jednu pravu smotru i zapravo dovesti naše maturante iz Dalmacije, iz obližnje Hercegovine pa i svih dijelova Hrvatske ovdje u samo srce sveučilišta, u, ja bih rekao, znanstveno, intelektualno i nastavno središte ovog dijela Hrvatske. Ovo mjesto, dakle ovaj kampus, ima jednu posebnu energiju. Ovo je mjesto gdje se radi, proizvodi visoka znanost. Ovo je mjesto gdje se odgajaju kadrovi gotovo svih profila i mjesto odakle se oni otisnu u svjetsko tržište rada. Na otvorenju svečanosti nazočili su i zamjenik župana Splitsko-dalmatinske županije Stipe Čogolje i gradonačelnik grada Splita Ivica Puljak. Evo, drago mi vidjeti danas ovdje mnoštvo naših srednjoškolaca iz Splitsko-dalmatinske županije. Splitsko-dalmatinska županija, naši srednjoškolci postižu iznimne rezultate u Republici Hrvatskoj kao i naše sveučilište. Ovo je plod dobre suradnje između Splitsko-dalmatinske županije i sveučilišta u Splitu. Uvijek ponavljam i sada ću reći, znanje je kapital u kojem moramo ulagati, on će nam osigurati bolju budućnost, a na ovaj način uz ovoliki broj mladih ljudi koji su danas došli ovdje, naše sveučilište ima sigurnu budućnost. Se otvara smotra sveučilišta u Splitu i mi pozivamo sve studente, to jest buduće studente iz grada Splita, iz cijelog područja Dalmacije, cijele Hrvatske, pa čak i svijeta da dođu do Splita. Split je izvanredan grad, najljepši grad na svijetu, a naročito je dobar za studente i pozivamo ih sve da se uključe i da dođu studirati u Splitu. Jedno je sigurno, a to je da će studenti, ali i oni potencijalni studenti, uživati u adventskom ugođaju. U dvorani Kemijsko-tehnološkog fakulteta u Splitu župan Splitsko-dalmatinske županije Blaženko Boban upriličio je primanje za predstavnike ustanova i udruga socijalnog, humanitarnog i karikativnog karaktera. Evo, danas na ovom istom mjestu gdje su donosene velike odluke što se tiče Splitsko-dalmatinske županije i proračun i rebalans, upravo smo jučerašnji rebalans čekali kako bi danas mogli 38 udruga koje se bavu uistinu, reći ću, humanitarnim, volonterskim, plemenitim stvarima, dodijeliti bonove ove godine 1400 eura svakoj udruzi. I taj božićni dar nije dar, to je samo kap u moru onog volonterizma kojeg oni daju za potrebite na području Splitsko-dalmatinske županije. Nema riječi kako izraziti zahvalnost za sve te drage ljude koje uistinu sebe, pa i svoje vrijeme i svoj život posvećuju onima koji jesu na neki način potrebiti naše pomoći. Ali ću reći i to, uvijek je malo da samo oni koji u srcu osjećaju takvu plemenitost budu dostatni njima.
cijela zajednica, cijelo društvo, lokalna zajednica, regionalna zajednica, nacionalna razina, svaka institucija mora naći uzora u ovim volonterima koji daju sebe za plemenitost koju pružaju tim dragim ljudima, potpuno ravnopravnim članovima ove zajednice i ovog društva. Predstavnicima udruga i ustanova itekako puno znači podrška Splitsko-dalmatinske županije u svakom pogledu. Pa u stvari nam svaka podrška znači, u stvari najviše od županije, zato što pokušavamo na nivou županije zadovoljiti potrebe. Nama je čast i ove godine biti među 37, odnosno 38 ustanova i udruga koje rade jako dobar posao i u našem gradu i šire. Tako da evo, stvarno smo zahvalni, nadamo se da će toga biti i više i da će se drugi ugledati na županiju i raditi iste stvari. Hvala vama medijima. Na svemu i građanima koji pomažu i koji se uključuju u svaku akciju. Za Centar za pružanje usluga u zajednici Maestral županija daje velik doprinos. Mi koristimo dva njihova stana koje su nam dali. Uvijek kad nešto zašteka u toku godine, slobodni smo javiti se županiji i dobijemo od njih i donaciju i suradnju. I evo, s ponosom mogu reći da smo pri završetku, idući tjedan, završavamo jedan europski projekt u kojem nam je Splitsko-dalmatinska županija bila partner i uredili smo zajedničkim snagama 6 prostorija koje koriste i Maestral na području cijele županije, dakle i u Kaštelima i u Imotskom, i zajedničkim snagama širimo usluge u našoj zajednici. Poštovani gledatelji, pratili ste Županijsku kroniku. Novi susret zakazujemo za tjedan dana. Do tada, srdačan pozdrav!